to je dokaz da smo na pravom putu. Bila je puna dvorana i u Rijeci, puna dvorana u Splitu, puna dvorana u Osijeku, no pitate se sigurno zašto je grad Zagreb u stvari zadnji u toj organizaciji pripreme našeg zajedničkog prosvjeda. Zato jer može neki reći da ste šećer na kraju, ali ono što je bitno je jasna poruka danas naš čelnika da ste ključni u uspjehu organizacije ovog našeg prosvjeda. Autobusi se pune cijelo ovo vrijeme, doći će naši kolege iz svih krajeva Republike Hrvatske. Nema mjesta gdje u stvari naši članovi, naši zaposlenici, naši sindikalni kolege neće doći u Zagreb 18. travnja. Svima nam je mjesto 18. travnja jer imamo puno razloga biti nezadovoljni i imamo dovoljno razloga Vladi Republike Hrvatske poslati s trga jasne poruke kao najvećem poslodavcu. Vlada Republike Hrvatske vrlo često stavlja u fokus rast naših plaća i utjecaj inflacije na naše plaće. Da, Vlada Republike Hrvatske vrlo često uspoređuje te dvije kategorije, ali svjesno ne govori o ukupnim troškovima života koji u stvari svakodnevno umanjuju cijenu našeg rada. Da, točna je informacija da je u proteklih 5 godina inflacija rasla 28%, a Vlada zanemaruje činjenicu da je u istom tom periodu cijena hrane rasla 47%, cijena kvadratnog prostora 60%, da su to sve ukupni troškovi života koji permanentno iz dana u dan utječu na naš položaj u društvu, na naše plaće i u konačnici na našu cijenu rada. Ovo je krajnje vrijeme da jasno poručimo Vladi Republike Hrvatske da je ova situacija apsolutno neprihvatljiva. Vlada Republike Hrvatske kao najveći poslodavac mora biti svjesna da inflacija nije jedina koja dere svakog radnika, svakog umirovljenika i svakog mladog u Republici Hrvatskoj. U ovoj dvorani puno je mojih kolega iz javnog sektora. Ne smijem u stvari početi nabrajati medicinske sestre, zaposlenike u obrazovanju, zaposlenike u socijalnoj skrbi, jer ću sigurno nekog zaboraviti, onda sam tek u problemu. Zato je bolje reći da ova dvorana jasno pokazuje koliko je bitan javni sektor, državni sektor i privatni sektor. Mi smo svi radnici u Republici Hrvatskoj koji zaslužujemo dostojanstveno živjeti od svoga rada. No kad govorim naravno kao čelnik javnog sektora, nemojte mi zamjeriti, tada u stvari jasno mi je koje su specifičnosti našeg sektora, ali naravno ovo zajedništvo, a zato i je naslov Hrvatska zajedno za veće plaće i mirovine, je sada temelj za naša buduća djelovanja. Ovdje nismo da se dijelimo, ovdje smo tu da djelujemo zajedno i da imamo jasne i zajedničke interese. Kako su se ujedinile 3 ove sindikalne središnjice, tako ćemo 18. travnja biti ujedinjeni i jasno poslati poruku Vlade Republike Hrvatske. Da, mi kao građani Republike Hrvatske živimo ekonomski apsurd. Zašto govorimo ekonomski apsurd? Zato jer u Hrvatskoj najviše divlja inflacija. Planirana inflacija za ovu godinu je bila 3,1%, a u ožujku ona je već sada dosegnula 4,8%. Kad govorimo o stvari, utjecaj to na naše plaće, tada u stvari mi kao sindikalni čelnici gledamo u stvari ukupne troškove života, a ne samo inflaciju na koju stavlja fokus premijer i Vlada Republike Hrvatske. Radnici u javnom sektoru 3/4 svoje plaće, ili točnije 75,2% svoje neto plaće izdvajaju za pokrivanje osnovnih životnih troškova. To znači da ne da mi živimo u zemlji blagostanja kako govori premijer Plenković, to znači da mi iz mjeseca u mjesec samo znamo zbrajati račune i gledati kako preživjeti od plaće do plaće. Mi smo u stvari svakodnevno kao građani Republike Hrvatske na rubu preživljavanja, a ne živimo u zemlji blagostanja o kojoj govori naš premijer. I kad se istodobno Vlada Republike Hrvatske hvali da mi živimo u zemlji blagostanja i najvećeg gospodarskog rasta, mi u stvari živimo u zemlji koja je 6. najskuplja zemlja u Europi, a
a po plaćama smo tek na 19. mjestu. Kad govorimo o cijeni hrane, mi smo skuplji od Njemačke za 1%, mi smo skuplji od susjedne Slovenije za 4%, mi smo skuplji za 10% od susjedne Mađarske, mi smo skuplji i od Italije i Španjolske. Da, 6. smo najskuplja zemlja, ali naše plaće su tek na 19. mjestu. To je ono što je naša hrvatska stvarnost. Cijene su eksplodirale, svakodnevno cijena našeg rada pada, a premijer govori o zemlji blagostanja i ne vidi razloga zašto mi organiziramo prosvjed 18. travnja na trgu Bana Josipa Jelačića. Mislim da je jasno da poruka današnjeg pripremnog sastanka, ali i samog prosvjeda 18. travnja mora biti jasna poruka Vlade Republike Hrvatske da građani žele živjeti u zemlji blagostanja, ali da nažalost sada to Hrvatska nije. Građani Republike Hrvatske vide to blagostanje samo na papiru, ali svakodnevno mi u stvari preživljavamo. Hrvatska ne smije biti zemlja jeftine radne snage. Hrvatska ne smije biti zemlja bez perspektive našim mladima. Ovo nije prosvjed samo nas radnika. Mi u stvari javno progovaramo o tome da radnici u Republici Hrvatskoj moraju imati dostojanstvene plaće, da naši umirovljenici ne smiju u stvari preživljavati, da ne velim kopati po kantama kako bi u stvari doštukali svoju mirovinu. Mi moramo voditi brigu o budućnosti naše domovine, a to su naši mladi, naša djeca koja si ne mogu u Republici Hrvatskoj priuštiti kvadrat stambenog prostora. Mi u stvari od dolaskom 18. travnja na trg Bana Jelačića jasno poručujemo da ovo nije prosvjed samo nas radnika, ovo je prosvjed svih građana. Mi želimo bolju Hrvatsku, bolju domovinu, zemlju u kojoj dostojanstveno mogu živjeti ljudi od svojih plaća i umirovljenici od svojih mirovina i gdje u stvari naši mladi, naša djeca imaju budućnost u toj našoj domovini. Vlada Republike Hrvatske, neovisno o svim ovim činjenicama kojima sam sada rekla, a to su provjerljivi podaci, Vlada Republike Hrvatske ove godine je samostalno odlučila donijeti osnovicu plaće za 2026. manju od planirane inflacije, tada je planirana inflacija bila 3,1. Nemamo li razloga doći na prosvjed? Imamo tisuće i tisuće razloga doći na prosvjed. Ovdje smo svi, radnici u javnom, državnom i privatnom sektoru. Moram naglasiti da kreću pregovori, a negdje su već i krenuli pregovori za granske kolektivne ugovore u javnim službama. Svojim dolaskom na trg 18. travnja ojačavate sindikalnu poziciju svakog čelnika javnih službi za granske kolektivne ugovore. Želite li zadržati postojeća prava u granskim kolektivnim ugovorima? Želite bolja prava u svojim granskim kolektivnim ugovorima? Želite da vam se više nikada ne ponovi da Vlada jednostrano odlučuje o visini osnovice kao što je to odlučilo ove godine, gdje je u stvari visina rasta osnovice manja od planirane inflacije? Ovo se više nikada ne smije ponoviti. I zato 18. travnja moramo jasno poručiti svi zajedno da je snaga naših članova u našim sindikatima i Vlada kad sjedne s nama za stol treba vidjeti socijalne partnere iza kojih stoje tisuće i tisuće ljudi i tisuće građana koji podržavaju da rad mora biti cijenjen, da radnici i zaposlenici moraju biti cijenjeni i da naši umirovljenici ne smiju u stvari